Bosna i Hercegovina biser je kulturnog nematerijalnog dobra koji još nije otkriven, školjka još nije predstavljena svijetu, jedno od najbogatijih država po broju kulturnih nematerijalnih dobara svakako je Bosna i Hercegovina. Vrijeme koje je pred nama pokazat će svu raskoš našega kraja. Tri naroda koja žive u BiH bogata su nebrojenim nematerijalnim dobrima koji su originalni i posebni, svaki na svoj način. Narod koji vjekovima živi na ovim prostorima bio je marljiv i vrijedan, a ruke majki tkale su najljepše narodne nošnje. Bogatstvo narodnih nošnji ogleda se u velikom broju različitih odnjevnih predmeta. A to će nam za početak pokazati i članovi Kulturno-umjetničkog društva Sveti Ante iz Cima, pa pozivam da nam se pridruže ovdje na pozornici i pozivam njihovog predstavnika da malo porazgovaramo i predstavimo ovo društvo. Dobar vam dan. Dobar dan. Vozimo. Možete nam predstaviti evo svoje društvo, dolazite nam tu iz Mostara, iz Cima, Kulturno-umjetničko društvo Sveti Ante, koliko članova broji? Broji oko 150 različitih članova koji su raspoređeni u više sekcija. Tu je dječja sekcija, zatim A ansambl ili osnovni, ovaj koji će nastupiti danas, i izvorna grupa. Također u društvu djeluje i mješoviti pjevački zbor Sveti Ante 39. Drago nam je vidjeti da i mladi njeguju ovu našu baštinu, tradiciju. S čim će nam se danas vaše društvo predstaviti? Tako je, naše društvo će se danas predstaviti sa koreografijom Zapadne Hercegovine, a oj Cim u zeleni. To je to. Hvala vam lijepa. Izvolite, bina je vaša. Bosna i Hercegovina biser je kulturnog nematerijalnog dobra koji još nije otkriven, školjka još nije predstavljena svijetu, jedno od najbogatijih država po broju kulturnih nematerijalnih dobara svakako je Bosna i Hercegovina. Vrijeme koje je pred nama pokazat će svu raskoš našega kraja. Tri naroda koja žive u BiH bogata su nebrojenim nematerijalnim dobrima koji su originalni i posebni, svaki na svoj način. Narod koji vjekovima živi na ovim prostorima bio je marljiv i vrijedan, a ruke majki tkale su najljepše narodne nošnje. Bogatstvo narodnih nošnji ogleda se u velikom broju različitih odnjevnih predmeta. A to će nam za početak pokazati i članovi Kulturno-umjetničkog društva Sveti Ante iz Cima, pa pozivam da nam se pridruže ovdje na pozornici i pozivam njihovog predstavnika da malo porazgovaramo i predstavimo ovo društvo. Dobar vam dan. Dobar dan. Vozimo. Možete nam predstaviti evo svoje društvo, dolazite nam tu iz Mostara, iz Cima, Kulturno-umjetničko društvo Sveti Ante, koliko članova broji? Broji oko 150 različitih članova koji su raspoređeni u više sekcija. Tu je dječja sekcija, zatim A ansambl ili osnovni, ovaj koji će nastupiti danas, i izvorna grupa. Također u društvu djeluje i mješoviti pjevački zbor Sveti Ante 39. Drago nam je vidjeti da i mladi njeguju ovu našu baštinu, tradiciju. S čim će nam se danas vaše društvo predstaviti? Tako je, naše društvo će se danas predstaviti sa koreografijom Zapadne Hercegovine, a oj Cim u zeleni. To je to. Hvala vam lijepa. Izvolite, bina je vaša. Hvaljen Isus i Marija, ta je riječ najstarija. Svi nam zdravo i veselo bili, iz Bukareru i novino pili. Rodila nam pšenica bijelica i u Cimu vinova lozica. Da nam bačve budu pune vina i ambari puni brašna bila. Dao Bog oženio sina i dice vam puna kuća bila. Prve kćeri, posljednji sinovi, da neviste ne zatiču zave, da u kući ne zameću kavge. Nema Cima odavde do Rima, niti vina ko što je iz Cima. Živjeli!
Dobar dan. Dobar dan. Kulturno-umjetničko društvo Bijelo polje danas s nama. Koliko vaše društvo broji članova? Naše društvo broji oko 100 članova podijeljeno u 3 ansambla. Imate mladih, pretpostavljam, ovo je smotra dječjeg folklora, dakle koliko mladi njeguju tradiciju? Naravno, na mladima sve ostaje, tako da naši mladi ima negdje oko 30-ak. Lijepo, s čim ćete nam se danas ovdje predstaviti? Danas se predstavljamo sa igrama iz Sarajeva. Hvala lijepa, izvolite. Kulturno-umjetničko društvo Bijelo polje.